1965. godinu, kada je blagopokojni kardinal Franjo Šeper potpisao dekret o ustanovljenju nove župe u ovom dijelu, dakle istočnom dijelu grada Zagreba, upravo sa željom da ta župa nosi naziv predragocjene krvi Isusove. U početku u tom prostoru male obiteljske kuće odvijao se sav pastoralni život jedne zajednice sve do 1998. godine, kada je ovdje sada napravljena nova crkva. Prva misa preslužena je ovdje 1998. godine. Ova današnja crkva u kojoj se nalazimo posvećena je 2000. godine 15. listopada po rukama sadašnjeg kardinala Josipa Vozanića. Kod osnivanja župe, dakle, te 1965. godine, župa je brojila oko 2000 vjernika. Danas župa broji mnogo više, broji oko 7000 vjernika, samo naselje, Kozari Bok i Kozari Putevi, broji mnogo više, negdje preko 11000 stanovnika. I upravo to je zapravo nešto što čini jednu poteškoću, teže na ovom velikom prostoru, ima sve ono zapravo što treba imati svaka župa. Mnoge stvari su zajedničke, mnoge stvari su opet različite. Pokušavamo kroz svoje pastoralno djelovanje, dakle, obuhvatiti sve slojeve. Lijepo pozdravljam sve gledatelje u župi i župe predragocjene krvi Kristove u Zagrebu. Žao, i nemamo i u Sloveniji nemamo ove župe koja bi bila ovako posvećena, i u Hrvatski je jedina ova, što ćemo razgovarati. Lijepo pozdravljam župnika fra Željka, hvala Isuse Marija. Hvala Isuse Marija, ja sam, evo, fra Željko Janjiće. Od prije 3 mjeseca imenovan sam upraviteljem ove župe predragocjene krvi Isusove. Ovdje, evo, nas u ovoj župi ima 8. Tri su sestre koje jedna radi u katehezi, jedna nam, evo, pomaže u kuhinji, jedna održava crkveni veš i ono što je nama potrebno u životu, a 4 smo svećenika i odnedavno, evo, imamo i jednoga časnoga brata. Prema onome koliko župa broji vjernika, čini se da nas je ipak malo previše, no kada pogledamo aktivnosti koje svatko od nas ima i životnu dob, onda uspijemo pokriti ono što župa zahtijeva, ono što župa sama po sebi traži od svećenika, dušobrižnika i onih koji, evo, posjećuju našu župnu crkvu, a i mi njihove dome. Možete kazati našim gledateljima gdje se ja danas nalazim u Zagrebu, koji dio?
Vi se nalazite u istočnom dijelu grada Zagreba, nalazite se u župi pri Dragocjene krvi Isusove, čija povijest nije tako daleka. Samo naselje Kozari Bok datira iz 1925. godine, kada je jedna obitelj na ovom području kupila zemlju i tu su sagradili sebi dom. Do 1938. godine gotovo su bili sami na tom području, a onda je odjednom krenulo naseljavanje, naročito 1950. kada je krenula industrializacija grada Zagreba i oni ljudi koji su dolazili iz svih dijelova Hrvatske ovdje su za malo novaca kupovali zemljište, gradili sebi dom onoliko koliko su mogli i kako su mogli. Sve je to bilo za tada još ilegalno, na crno. Tek evo odnedavno po novim zakonima Europske unije, legalizacijom, ti objekti koji su bespravno sagrađeni sada se nekako legaliziraju. Iako da prođete samim ovim naseljem, vidjeli bi koliko cijelo naselje po infrastrukturi ima svojih problema i poteškoća. Točan broj stanovnika teško je ovdje odrediti jer su velike migracije. Ljudi doseljavaju, zadrže se jedno vrijeme tu i onda opet sele dalje. Mi nekako računamo da je otprilike 5000 vjernika u ovoj župi. Računamo to prema onome kako ih obilazimo o Božiću, odnosno blagdanu obitelji, jer svake godine nastojimo upisati u kartoteku u kojoj smo kući bili, koliko kuća ima članova, tako da nekako imamo svoju evidenciju. Međutim, to vam svake godine jako varira, jer imate da u jednoj godini skoro 5000 novih ljudi, što nije za očekivati tako nagli prirast, ali ljudi dođu, odu i tako. Uglavnom, više manje zadrže se onoliko koliko se treba je zadržati. Samo naselje je miješano, tako da ima jako puno i pravoslavne vjeroispovijesti, ima muslimana puno, ima jako puno i Roma, tako da, ali svakako među vjernicima, među Hrvatima, evo, mi brojimo negdje oko 5000 vjernika. Drago mi je da Franjac je u Praletišu Cene krvi Kristove u Zagrebu. Možda bi vas zapitao, kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje, pa baš u Franjaca? A to je duga povijest. To je, negdje ta povijest moja ide u predškolsko razdoblje. Sada već pokojni moj krsni kum, a on je radio u Austriji i svaki put kada bi došao u kući, iako je i sam imao 11 djece, svi iz ulice bismo se okupili, svi bi došli i svako bi dobio od nas barem po jedan bombon. A mene on nekako rado stavljao na svoje koljeno i onda je me uvijek pitao, hoćeš li ti biti svećenik, hoćeš li biti misionar? Za svećenik sam priznao da bi mogao biti, za misionar tu sam trpio bol, ali nisam se usudio prihvatiti i reći da ću biti misionar. Evo, odlučio sam se stvarno na kraju 8. razreda osnovne škole prijaviti za Sarajevsku nadbiskupiju da bi evo probao tamo, s obzirom da moj brat je Franjevac ove provincije i ujak je Franjevac ove provincije, pa sam mislio, ako ja ne izdržim to, nek radije ne osramotim njih, osramotim samoga sebe. Pa sam u Dubrovniku završio 4 godine srednju školu, a onda sam molio prelazak u Franjevačku provinciju, što su i Franjevci prihvatili, ali i biskupija nije imala ništa protiv toga. Tako da sam, evo, 87. otišao u novicijat, na Trsat, a onda nakon novicijata 88. upisao fakultet i malo pomalo, evo me već 20 godina sam svećenik, ove godine se upravo završava jer sam zaređen za svećenika 1994. godine. Bogu hvala. Možda da nam predstavite vaš Franjevački samostan? Što se tiče ovog našeg Franjevačkog samostana, ako hoćemo gledati i povijest, evo, mi ove godine 26.12. započimamo jubilej ove župe, 50 godina.
ove župe, ali možemo reći to će biti i 50 godina naše franjevačke prisutnosti ovdje, jer prvi Franjevac je 1965. godine došao u ovu, a nećemo tada reći župu, jer župa još nije tada bila, došao je početkom listopada ovdje na ovo područje na zalaganje jednog župljanina iz ovoga mjesta. Kupljena je mala kućica u koju se onda smjestio i župnik i cijela župa. Uglavnom župnik se smjestio u sakristiju, a druge dvije sobe su bile župna crkva. 26.12.1965. godine nadbiskup i metropolita dr. Franjo kardinal Šeper je otvorio župu, dakle od tada ova župa postoji. I evo, njegovim blagoslovom, ali marom Franjevaca, već u travnju iduće godine bio je prikupljen materijal da bi se na tome mjestu gdje je kupljena ta kućica, da bi se gradila župna crkva. I u travnju, evo 20. travnja, kaže kronika, je započeto s prikupljanjem materijala za crkvu. 23. travnja je početa graditi kapelica, a evo već 27. travnja izašla je prva zabrana da se moraju obustaviti svi radovi i dva dana poslije toga su došli zatvorenici iz zatvora i srušili su do temelja tu crkvu. Tako da je evo crkvica bila u tim prostorima sve do 1995. godine, kada je onda ishođena dozvola da evo može se početi graditi ova crkva. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu župu Pravoslavne krvi Isusa i drago mi je da ste danas sa nama. Hvala vam lijepa na evo vašem gostovanju ovdje. Što se tiče naše župe, iako gledano ovako 50 godina nije dugo godina za razgranatost svega onoga što ova župa u sebi ima. Mi, evo, možda ćemo biti među rijetkim župama u Hrvatskoj koje imamo veći natalitet nego mortalitet. Ove godine će to gotovo biti duplo. Danas je negdje prema sada još nepotpunim podacima, 70 ih je krštenih, a tek negdje 23-24 je preminulih. Znači, u plusu smo, a to ujedno pokazuje i okupljanje. Mi imamo vjeronauk za sve razrede, od 1. do 8. razreda. Imamo naročito izraženo za 1. i 2. razrede, gdje djeca imaju radionice. Oni tu dolaze crtati, dolaze pjevati, svirati. Imamo jako velik dječji zbor koji okuplja djecu od onih koji znaju već početi govoriti do evo onih koji završavaju 8. razred. I to vodi jako dobro jedna koja je angažirana laikinja iz naše župe. Zbor se zove Anđeli. I uistinu nedjeljom ujutro kad ih čujete s tim njihovim pospanim glasićima, to vam je onako kao da vam malo anđelčići cvrkuću na ušima. Osim tog zbora imamo i veliki zbor, župni zbor, koji na različitim natjecanjima sudjeluje, donosi različite nagrade. Imamo zbor mladih, to su već 3 zbora. Onda imamo zajednicu mladih, Franjevačka mladež, onda koji broje negdje 30 članova. Imamo zajednicu odraslih Franjevačkog svjetovnog reda, koji imaju isto negdje 30-40 članova. Osim toga, imamo i ministrante, koji su jako zauzeti, kojih ima oko 30 i vrlo rado dolaze ministrirati, vrlo rado dolaze okupljati se u ovim prostorima, jer do nedavno, dokle nije krenula legalizacija, jedino su crkva i škola bili legalni objekti u ovome naselju, a evo sada, Bogu hvala, bit će toga puno više. Djeca se rado navraćaju tu, jer uglavnom oni koji idu u osnovnu školu tu.
Srednje škole mi nemamo, tako da svi moraju putovati, a onda su to različite smjene, tako da netko ide ujutro, netko ide popodne i te izvan nastavne aktivnosti, tako da uglavnom imamo zajedništvo ili praćenje i duhovno druženje s onima koji su osnovna škola, s ovima starijima koliko stignemo vikendom, to je sve. Nalazimo se u samoj crkvi Predragocjene krvi Isusove. Zanimljivo je pogledati cijeli ovaj dio svetišta koji je nekako raširene ruke, kao zagrljaj. Imamo sliku koja je od talijanskog umjetnika Roberta Casentinija, koji je po uzoru na križ svetoga Damjana napravio i ovaj križ koji je, evo, u znaku raširenosti ruku Isusovih. U tome znaku isto je onda osmišljeno i sami oltar koji ima raširenost i sam tabernakul koji također ima nekako svoju simboliku raširenih ruku, kao i ambon s kojega se čita Božja riječ, koja je raširenost jer je radosna vijest. To nije neka vijest koja je šaptanje na uho, iako Isus kaže šapćete na uho, ali će se čuti. To je raširenost, to je širenje. U samom križu koji je ovako zanimljivo postavljen, nalaze se četiri ova crvena kvadrata. U gornjem kvadratu je prikazana posljednja večera. Na drugoj strani je trenutak silaska Duha Svetoga. U dnu je dolje Josip, odnosno Ivan i Marija, Isus koji njima predaje majku, evo te sina, sine, evo te majke. I ovdje imamo vojnika koji je Isusu koplje probodao bok i kao da je umjetnik prikazuje, kao da je vojnik u tom trenutku ispovjedio ovom svojom pojavnošću, ovim svojim stavom, uistinu ovaj bijaše svetac Izraela. Što se tiče ovih stavljenih dijelova, oni na sebi imaju, to je prikaz, kao krv i voda, i imaju na pojedinim mjestima su kao kapljice koje simboliziraju upravo tu krv i vodu. Roberto Casentini je oslikao i ove postaje križnog puta koje je ukomponirao na ovaj način da budu po dvije spojene i zbog same crkve, ali i zbog nekako prisutnosti, jer se razmišljalo o tome ili dvije po dvije ili u svaku ovu od niša po tri, ali donijeli su odluku upravo ovako, jer kod posvete crkve na 12 mjesta se stavlja svetim uljem znak križa, u znak posvete crkve, pa smo na ta mjesta onda i stavili postaje križnog puta u znak očitovanja posvećenosti ovoga prostora. Ko sve vam pomaže pri pastoralnom radu na župiju? Pa imamo jako puno zauzetih vjernika koji nam pomažu, jer bez njih ne bismo mogli. Jer ja imam tu, rekao sam na samome početku, ima nas, smo petorica Franjevaca, mlađeg imamo časnog brata, ja sam evo već blizu 50, brojim se u mlađe, ali evo imamo jednoga koji je na doktoratu, koji koliko može uz svoj doktorat pomaže stvarno u župi, radi jako puno. Imam dvojicu starijih svećenika, oni isto koliko mogu prema svojim zdravstvenim mogućnostima, prema svojim obvezama, tako da bez uključenosti vjernika ne bismo stvarno mogli, jer imamo Franjevački svjetovni red, ima svoju razgranatu mrežu Caritasa, obilaska bolesnih, nemoćnih, onda imamo jako puno onih kojima od vremena na vrijeme treba i doći i očistiti ili ih prevesti liječnicima, i to se stvarno zauzima Franjevački svjetovni red. Imamo, osim ovih koje sam spomenuo za vođenje zbora, imamo sportskih aktivnosti, imamo likovnih aktivnosti, imamo u našoj župi, odnedavno djeluje i katolička šahovska liga, tako da u 11. mjesecu će doći i biskup zagrebački koji će podijeliti već neke nagrade na tom području, i toj katoličkoj šahovskoj ligi, imamo katoličku stolnu tenisku ligu, imamo katoličku malonogometnu ligu, sad su u fazi
osnivanje katoličke košarkaške lige. Rekao sam im samo pazite, ne znam gdje ću ove lustere iz crkve maknuti da vi tu možete košarku igrati. Imamo dolje župne prostorije koje koristimo stvarno za te mnogobrojne aktivnosti. Imamo katoličku obiteljsku školu, tako da tu koliko možemo stvarno nastojimo uključiti što više vjernika, ali i sami se što više uključiti. Vrlo lijepo. Ovdje nam je dvorana koju koristimo uglavnom za susrete za pjevanje. A ovdje imamo i biblijski sat koji je svakoga tjedna gdje kroz otprilike sat vremena razgovaramo nad Božjom riječju, hranimo se Božjom riječju, a tu uglavnom i svi zborovi vježbaju svoje pjevanje zbog akustičnosti, zbog instrumenata i tako. Ovdje nam je jedna od učionica gdje uglavnom imamo susrete s vjeroučenicima od prvoga pa do osmoga razreda, jer je lako na ovim klupama raditi, ali i poslije čistiti. Nalazimo se u prostoriji u kojoj se okuplja Franjevačka mladež, njih oko 30-ak, i evo kod zadnjega susreta imali su temu odgovornost. Oni uglavnom svakoga petka okupljaju se ovdje u ovom prostoru, zajednički razgovaraju, imaju svoga duhovnog voditelja, ali i oni sami pripremaju teme, pripremaju ono o čemu žele međusobno razmijeniti svoje stavove, svoja mišljenja. Ovo je jedan od njih pripremio temu, tako da je onda on govorio na temu odgovornosti. Ove prostorije, to je bio crkveni prostor, ništa više. Mi smo imali djece, na toj emisiji je bilo preko 100 djece. Pa smo pregrađivali tako mali prostor, smo onda pola pregradili za djecu, pola za odrasle. Ne može. I onda, a imali smo jednu jedinu prostoriju koja je bila kao četvrto prostorije, nosila je naslov dvorana broj 16. I to smo se uvijek zatkavali jer kao 16 nas stane u tu dvoranu, a kad imamo nešto bude i preko 50. A onda je župnik rekao, kaže, ma ne, jer mi smo, broj 15 je crkva, a 16 je ulica, jer u toj ulici nije bilo više brojeva. Kaže, tako da kad imamo okupljanje, onda je u dvorani broj 16, a to znači na ulici, jer nema nigdje. Kardinal čuvaju nam ovu župnu knjižnicu u kojoj ljudi rado vraćaju, posuđuju knjige i onda ih vraćaju, a u ovome drugome dijelu imamo i poslugu za one koji ne vole čitati, ali vole pogledati, imamo video materijale, ali imamo i dio koji je Caritasov, tako da onda za siromašne kada prikupimo malo brašna, šećera, ulja, praška, onda im tu dajemo na njihovo korištenje. Ova slika je zapravo rad jednog našeg domaćeg autora koji je izbjeglica iz Banja Luke, i došao je tu, nekako se snašao. On uglavnom crta tako s tim geometrijskim likovima. Ova konkretna slika prikazuje Jonino poslanje od onoga kako je bio na brodu, pa ga je evo riba izbacila na kopno i konačno njegovo propovjedanje, odnosno onaj susret kada je on prepoznao u Božjemu glasu svoju ograničenost, svoju ljudskost, na čemu je zažalio. Autor je Zvonko Sedić. Ko vama tako lijepo uređiva luč, župni bilten? To je jedan od, evo to sam zaboravio reći, jedan od vjernika angažiranih laika koji, evo, svakoga petka nastavimo na večer onda malo sjesti, malo to urediti, taj župni list. I on je vodio informatičku skupinu, jer smo imali
i informatičku skupinu za početnike, neovisno o tome koji je životni dob, od onih mlađih koji dođu malo se igrati na kompjuterima, jer imamo i tu prednost, tako je župa, da nam različite firme ustupe stara računala, onda mi to osposobimo, pa onda nastojimo dati djeci da se i malo igraju, ali i malo odraslima da neke početke informatičke imaju. Tako da Darko Hercigonja, on mi uređuje luč i on evo vodi informatičku skupinu. Sa velikim poštovanjem ću pitati ovo pitanje, pa vjerojatno će interesirati naše gledatelje. Šta vama znači klanjanje predragocjeni Isusovi krvi? A to je život. To je život. I tu teško je bilo što filozofirati, jer znamo da je krv i život. Po krvi majka hrani svoje dijete u utrobi, ali po krvi mi, nažalost, i baštinima smrt, različite bolesti dolaze po krvi i to. Koliko je bitna upravo ova svijest predragocjene krvi Isusove, koja je naš život, naše otkupljenje, naše spasenje, dovoljno je jednostavno da bi čovjek uronio u cijelu bit predragocjene krvi Kristove. Mi evo imamo i tu milost, zahvaljujući talijanskim fratrima koji su nam pomogli urediti ovaj oltarni dio. Sama ta oltarna slika prikazuje kao krv, boja i imaju kapljice koje u svakome ulasku u ovu crkvu nekako nas pobuđuju na razmišljanje, ne toliko o vlastitoj krvavosti, jer postoji u narodu izreka da je svatko krvav ispod kože, ne toliko taj onaj naš osobni osjećaj, koliko i moja krv je otkupljena krvlju Kristovom, ona je pročišćena krvlju Kristovom i bio ja zdrav ili bolestan, bio ja mlad ili star, potrebno mi je jednostavno biti zahvalan za otkupiteljsku cijenu krvi Kristove i za tu njegovu životnu snagu i milost. Svi gledatelji koji će željeti više saznati, možete posjetiti katolički portal LKC, gdje smo bili u svetišću predragocjene krvi Kristove u Ludbregu. Upoznati ćete klanjatelice krvi Kristove i misionare i ste vrlo dobro vabljeni. Šta vama znači hodočašće u Međugorje i koji su plodovi Međugorja? Pa inače, ja sam već preko 10 puta vodio hodočašće u Međugorje. Uvijek govorim hodočasnicima ono što je zapravo zapisano i u leksikonu, katoličkom leksikonu, da su hodočasnička mjesta, da su to privilegirana mjesta Božje milosti, Božje prisutnosti. Ne mora to biti Međugorje, ne mora to biti Ludbreg, ne mora to biti Svete Gore, ne mora samo to da budu na nedeljnim misama. Ministranti su prvenstveno da kroz svoju ministransku zajednicu skupe nova prijateljstva, ostvore svoje životne ciljeve, nauče kako više i bolje živjeti kršćanski život, a onda je da se kroz igru, kroz zajednička druženja, izlete, susrete, duhovne vježbe se više ostvaruju onome u čemu su pozvani. Pa evo, poruka ministrantima da nastave ono što su odabrali, ono što su pozvani, da spremno i dalje ovoga prihvate taj svoj ministranski poziv, jer ministrant nije neki posao, ministrant nije da bude samo tu da se pokaže na oltari, oltaru u jednicima, ja sam sad u bijeloj haljini, nego stvarno da ono što nauče kroz sve ove godine iskustva koji žive, da stvarno jednog dana ostvare u svojim pozivima, u svojim radnim mjestima, u svojim obiteljima, Bogu hvala možda i jednog dana u svom duhovnom pozivu. A županima, ono što poručujem jest da mole za svoje ministrante, da ne budu samo pasivni promatrači, da ih ne vide samo nedeljom, nego da stvarno mole se za sve one mlade i za djecu koji dolaze u tu službu, da jednog dana, evo, onako što sam rekao, budu i duhovni zvanja iz naše župe. U našoj župi se održava redovita župna kateheza uz redovita 2 sata školskog vjeronauka. Svaki razred u školi ima 2 sata, u župi ima 1 sat ili ovisno o grupama i više. Župna kateheza za prvopričesnike prati tijek priprave, intenzivne priprave za prvu pričest.
i pripravnice za prvu priče započinju svoju pripravu još u 9. mjesecu, pa sve do same prve svete pričesti. Subotom, obično, traje likovna skupina oko sat vremena. Vrijeme određujemo da li je to prije podne, podne, ovisi kako odgovara djeci i nama. Crtamo raznim tehnikama i ove godine smo odlučili da ćemo biti malo i kreativni, a ne samo crtači, da će to biti i malo kreativni radionica, ali to ćemo početi tamo negdje nešto malo prije Uskrsa. Dođite svi u našu likovnu skupinu! Djeca, ako imaju problema sa matematikom i fizikom, a i oni koji nemaju problema, da dođu ovdje da jednim drugima pomognemo, kako bi naši župljani, odnosno naša djeca, mogla da svladavaju bez poteškoća matematiku, s tim da od početka školske godine, znači mi startamo od početka školske godine i završavamo sa završetkom školske godine. Kada se objasni, je lakše svladavamo gradivo u školu. Ne razumijem nekada nešto, a nekada tako dolazim da i ponavljam, a možda i pomognem nekima mlađim od sebe, zato što, ne znam, volim to. Pa da dođe što više djece, jer nema nas baš tako puno. Dolaze isto, pred kraj školske godine isto dolaze, to ono da poprave one jedinice ili one loše ocjene koje imaju, a bilo bi dobro da dolaze i prije, jer ne bi imali tako loše ocjene. Neke dvije godine pristupio mi je Vlado, inače moj susjed, koji mi je predložio da bi mogli organizirati u našoj župi informatičke radionice za mlade i za odrasle. Te smo u dogovoru i nekim razgovorima sa župnikom i sa časnom uspjeli dogovoriti i naći neke termine kad su prostorije u crkvi slobodne. Nakon toga dobili smo računala, projektor i 4 laptopa s kojim smo započeli našu skromno na početku informatičku edukaciju. U želji da župljanima približimo događaje, da bi što prije došli do informacija o našoj župi, sve vezano uz našu župu, uređujemo web stranicu naše crkve, koja se ažurira skoro svaki dan. Nadam se da ćemo sljedeće godine imati puno više ljudi. Se zove Anđeli i zaista izgledaju kao anđeli. Ima negdje 60-80 članova, upisanih 87 ove godine, a dolazi 60-ak tijekom godine. Probe imamo svake subote i nedjeljom u 8:30. Redovito pjevamo na misi u 9 sati, ali ne samo na misi, nego i na drugim priredbama, prigodama. Znači fizikalne vježbe koje održavamo već 6. godinu u prostorijama našim župnim. Ja bih rekla da ove vježbe i za dušu i za tijelo, obzirom da mi osim vježbi koje smo već uglavnom naučili svi na pamet, pričamo svoje događaje, svoje doživljaje, rasterećujemo se i fizički i psihički, jedni drugi pomažemo, lijepo se družimo, lijepo nam je. Ako god osjeća nekakvu potrebu, i ne samo fizičku, već i psihičku, jer znači to nije samo vježbanje, tu je i druga. Imali jedan stol, onda smo vidjeli da nam je to malo, zatim drugi i onda smo treći i to nam je nekako za sad dovoljno. Mada bi mogli još jedan stol stati tamo. Znači svaki ko želi zdrav duh i zdravom tijelu. Uh,
Zbor ima 15 aktivnih članova, a njegovu osobitu draž pridonose različiti instrumenti, gitare, dvije flaute i one koji zaista žele se pridružiti i u pjevanju i sviranju, da to mogu slobodno učiniti. Nešto više o nama, ako ih zanima, mogu i potražiti na web stranici naše župe Predragocjene krvi Isusove, gdje ujedno mogu i pronaći kontakte voditelja zbora. Postoji od 92. godine, kada je zbor okupljala sestra Kate Rukavina, koja je te godine i došla ovdje u ovu župu. I zapravo njena inicijativa je bila da zbor dobije taj naziv blaženstva, jer je iz njene perspektive gledajući zapravo ona doživljavala blaženstvo pri pjevanju. Slavimo, kako je kolega Vinko rekao, slavimo rođendane i imendane, evo, družimo se i u prirodu odemo i tako. Jer naša druženja su zbilja posebna. Tko god nam se pridružio na bilo kojem od naših druženja, taj je ostao s nama. Su 11 sati i pripremamo se za tu misu, pripremamo se tijekom tjedna, četvrtkom, redovito od 8 do 10 sati. Zajednica je zaista otvorena i poziva sve one koji zaista žele se družiti sa Božjom riječju da dođu i da budu s nama. Našu biblijsku skupinu posjećuje otprilike 25 do 30 sudionika, bude i manje, evo kao što i danas, ovisno o danu i ovisno o bolesti, evo, uglavnom nekad bude više, nekad manje. Naš zbor sudjeluje u svim aktivnostima koje priprema Franjevačka provincija, a isto tako imamo druženja sa zborovima drugih župa, Vukomerec, Sveta obitelj, Kloštar Ivanić, Siget i ostalima. Dakle, ugošćujemo druge zborove, a isto tako zajedno s njima odlazimo na izlete, na različite smotre. Ja bih pozvao sve one koji imaju lijepi glas, neka se ne boje, neka dođe, neka probaju. Ako im se bude svidjelo, mogu ostati, ako ne, niko i neće nasilu zadržati. Ali ja mislim, onaj koji dođe da će ostati.
često znamo upriličiti neka druženja, proslave i tako. Tako da je atmosfera među nama zaista jedna prijateljska, obiteljska, bratska, sestrinska i zaista ona radosna, kako Isus kaže, budite radosni, vršitelji, slušatelji Božje riječi. U mome mišljenju ima još dosta vjernika koji bi mogli prisustvovati ovim našim susretima, ovoj našoj zajednici, jer znam da dolaze redovito na mise, da žive po Božjoj riječi. Znači, ja bih ih pozvala zaista od srca da dođu, probaju, vide, čuju, neka jednom dođu. Kad jednom dođu, ne moraju redovito, onda sam sigurna da će doći još poneki put. Dolazim prvenstveno zbog Božje riječi. Svake nedjelje čujem u evanđelju propovijede koju čujemo svećenika, ali ovdje na biblijskoj zajednici Božja riječ je nekako živa. Oživimo je, nosim je sa sobom cijeli tjedan. Jednostavno čovjek ne može ostati ravnodušan, nego ovdje što doživim, proživim, to ide sa mnom do narednog utorka. I još u nedjelju, kad se to potvrdi na svetoj misi, onda zaista čovjek ne može biti, a da se ne sjeti i ne živi po Božjoj riječi. Trudi se. Za obitelj se općenito kaže da je danas u krizi u današnje vrijeme. Međutim, u isto vrijeme 90% ljudi smatra obitelj jednom od vrhovnih vrednota svoga života. To znači da obitelj kao vrednota nije u krizi, nego je u krizi oblik, današnji oblik obiteljskog života. Cilj je održavanje obiteljske škole je napredovanje ljudi u spoznaji i u međusobnim odnosima. Sve bolje i sve kvalitetniji međusobni odnosi u obiteljima. Sasvim sigurno jedna osoba koja promijeni svoj život, ona utječe barem na 15 drugih osoba. Promjena uvijek počinje od jedne osobe. Što više pojedinaca budemo imali koji će preuzimati odgovornost, imat ćemo zrelije društvo. Jer ovo što se kod nas u Hrvatskoj događa pokazuje samo prosjek zrelosti. Mi trebamo odrasta, odrašćemo tako da hrabri pojedinci pogledaju u sebe i počnu razvijati svoju emocionalnu inteligenciju. Dakle, spojila sam svoju duhovnost, svoju vjeru sam spojila sa psihologijom i sa emocijama. Znači, to je nešto što je u kombinaciji, jedna dobitna kombinacija za onako kvalitetan ljudski život i za kvalitetno sagledavanje sebe i drugih. Dakle, pozvani su svi da iskoriste mogućnosti spoznaja koje mi pružamo i koje bi mogle pomoći u njihovom obiteljskom životu. Biti sveta zemlja. Bitno je da čovjek si posvijesti svetost mjesta i svetost trenutka. Obično hodočasnicima kažem, nastojte crpsti milost za svoj život na ovom mjestu, jer tu ne dolazimo svaki dan. Ali ono što možete učiniti je imati hodočasničko mjesto, hodočasnički kutak u svojoj sobi. Ti ćete imati jedan mali stolić na kojem će biti križ, Biblija, na kojem će biti svijeća, gdje ćete vi u trenucima ili radosti, ili žalosti, ili bolesti malo se povući. To je moje hodočasničko mjesto, to je mjesto, privilegirano mjesto u mojoj kući gdje je Bog posebno prisutan. Mi imamo da ljudi dođu u crkvu i obično vole sjesti u ovu klupu, na ovo mjesto. Zašto? Tu se osjeća lijepo, tu se osjeća predano, tu se osjeća slobodno. Svako hodočasničko mjesto nosi svoju ljepotu, ali samo utoliko ukoliko ja u njega unesem svoje srce. I sama riječ kaže hodom častiti Gospodina. Ali kad hodom častimo Gospodina, onda svakako razmišljamo i o tome da častimo, odnosno prihvaćamo i uvažavamo svoje bližnje, bilo one kod kuće, bilo one s kojima smo na putu, jer bez toga čašćenja Gospodina mi nemamo vertikalu, mi smo onda jednostavno lutke koje pužemo po zemlji i nemamo taj životni elan. Svako hodočašće nosi životnu snagu, naročito životnu snagu nama, evo Hrvatima, nosi Međugorje, jer nekako u Međugorju doživljavamo i zajedništvo crkve, onaj univerzalizam crkve gdje tamo susrećemo ljude iz različitih krajeva svijeta,
gdje svatko na svome jeziku moli, a opet nekako imam osjećaj da se razumijemo tko što moli. I to je velika milost i ljudi rado sudjeluju na hodočašćima. Mi imamo i hodočašće župe i na Mariju Bistricu, gdje stvarno jako puno sudjelujemo, to je nacionalno svetište. Imamo i na Trsat, naše posebno Franjevačko svetište, ali rado idemo i u Remete, koje su Zagrebačko Marijansko svetište. Rado sudjelujemo i u hodočašću i u Ludbreg, jer nekako tu osjećamo svoju povezanost ili ono što kažemo, evo, to su naši susjedi. Iako Ludbreg nije blizu, ali smo povezani upravo po posvećenju, upravo po ovome predanju i po posvećenju. Jesmo Hrvati i Slovenci gospini štovatelji? Naravno da jesmo i to je velika, velika milost, jer evo, u mjesecu smo listopadu, upravo danas taj mjesec se završava i velika je milost stvarno kad osjetimo koliko nam je majka bitna u životu. Ona majka naša, evo, zemaljska, moja majka je još živa, ove godine navršava 90 godina, bolesna je i slaba je, ali majka je. I sve dok čovjek majku ima, nekako mi kažemo nije siročen. Barem ono, ako nemamo zemaljsku, ali imamo nebesku koja nas rado prihvaća, koja nas rado voli, koja nas rado sluša. To ste nam vrlo lijepo kazali. Koje pobožnosti imate u vašoj župi? Pa mi imamo raznolikost pobožnosti, već ovisno o tome koliko se može. Naročito, evo, svibanj i listopad su marijanski mjeseci, nekako to je tradicionalno u našem narodu. Lipanje nastojimo posvetiti srcu Isusovu, ali osim tih, recimo, vezanih pobožnosti uz, naravno, mjesece, imamo i one dnevne pobožnosti, imamo dnevna hodočašća, imamo različita okupljanja, tako da, evo, sutra na blagdan svih svetih, naročito ćemo, evo, tu se spomenuti svetosti kako nas putujuće crkve, tako i one proslavljene crkve na nebesima. Jer samo štovati svece, a ne nasljedovati svece, bilo bi ravno kuhati ručak, a ne blagovati ručak. Nikakva korist. Ali ako postajemo zajedničari, onda je to bitno. Mi imamo, svakoga dana molimo krunicu, neovisno o mjesecu. Svakoga četvrtka imamo klanjanje u crkvi, neovisno o mjesecu. Svakoga prvoga petka imamo jače izraženo klanjanje, jer tu nastojimo stvarno malo više vremena se posvetiti, malo, jer četvrtkom obično imamo klanjanje u šutnji. Svećenik izloži presveto i bude tu u molitvi zajedno s ljudima, ali ne, u tom trenutku niti ne pjevamo, niti ne čitamo Božju riječ, nego jednostavno ostavljamo ono adoraciju, da se čovjek može pokloniti Bogu i jednostavno šutiti. Meni je dirljiva jedna priča koju sam čitao već davno, kako je jedan misionar u Africi je poučavao svoje tamo vjernike što je presveti oltarski sakramenat, što je upravo ta, ili kako se ostvaruje ta prisutnost Božja među nama ljudima. Jednoga dana dođe on u crkvu i vidi jedan od tih domorodaca leži pred tabernakulom. Pita ga on sav u čudu, kaže, pa što radiš tu pred tabernakulom? Kaže on, sunčam svoju dušu. E, upravo je to, adoracija je osunčati svoju dušu. Dopustite da jednostavno te zrake Božje milosti uđu u naš život. Kako vidite obitelj u vašoj župi? Pa ono što sam već i rekao, mi imamo i obiteljsku školu, što ne znači da poučavamo ljude kakav biti otac, kakva biti majka, a opet i poučavamo ih. Ne dajemo im ocjene, ne dajemo im one đačke knjižice, ali onoliko koliko možemo i kao Franjevci, koji isto živimo u obitelji na jedan drugačiji način, jer i mi raspoređujemo svoj život i uređujemo, jer moramo živjeti u zajednici kao što oni moraju živjeti u zajednici. Zajednica nosi sa sobom i one lijepe trenutke, ali ima i onih malo mučnijih trenutaka
koje s vjerom trebamo znati pobijediti. U Svetome pismu čitamo: neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom i ne dajte mjesta đavlu. Dakle, mi se možemo malo i sukobiti, ali svakako ne bismo smjeli dopustiti da noć padne, da odemo u krevet, a da smo posvađeni, da ne razgovaramo. To nastojimo i našim obiteljima reći, jer je to jako bitno. Bitno je, koliko god imamo tih životnih problema i poteškoća, da to zajedno dijelimo, da to zajedno nosimo, da razgovaramo, ali i da zajednički molimo. Jer bez zajedničke obiteljske molitve, onda su obitelji samo stanovi, a ne i obitelji. Jer u stanu čovjek dođe, pojede, odspava, pogleda malo televiziju, obavi telefonske razgovore i ode. A u obitelji ima i puno više. U obitelji se i smije, u obitelji se i plače, u obitelji jedni drugima pomažu. I evo, nažalost, mi svjedoci smo da sada u novije vrijeme zakon određuje da dijete treba pridonositi u obiteljskim poslovima, u kućanstvu. Toga ranije nije bilo nikada i mislim da u kršćanskim obiteljima je jasno da svi pridonose obiteljskom životu. Kako radom, tako i druženjem, tako i svime novčano, ono koliko može, toliko doprinosi da obitelj živi. Ali uvijek naglašavam obiteljima, ako vas jedino stol i krevet vežu za tu kuću, onda ste promašili i jedno i drugo. Jer u hotelima imate to puno kvalitetnije izraženo. Ali ako vas za obitelj veže i molitva, ako vas za obitelj veže razgovor, ako vas za obitelj veže djeca, onda ste sretan čovjek. Vjerovatno kad damo Boga na prvo mjesto s ovim životom, ide sve tako kako mora da ide. Istina je, iako nam je potrebno učiti kako predavati Bogu sve. Jer prvo moramo naučiti ono što kaže Sveti Ivan u Evanđelju: ako netko kaže da ljubi Boga, a mrzi brata svoga, lažac je. Jer kako može reći da ljubi Boga koga ne vidi, a mrzi brata koga vidi? Dakle, svakako, ako želimo doći k Bogu, moramo uvažiti i sve one koji su Božji. A Svetoga Franju često sada mediji prikazuju kao onoga koji je ekolog. Sveti Franjo nije znao ni što ta riječ znači. I on nije sakralizirao bića, nego je u bićima gledao stvoritelja. I Sveti Franjo se radovao i onoj travi, i onome potoku, i onome cvijetu, i onoj životinji, upravo radi toga što je Bog stvorio, što je Bog u tu životinju, u to biće, udahnuo dah svoga stvarateljskog djelovanja. I ako na taj način doživljavamo svoje bližnje, onda tu raste vjera i onda mogu reći: ja sam vjernik. Imamo jako puno ljudi koji kažu: ja vjerujem na svoj način, ali ne idem u crkvu, ne molim se i ovo i ono. Možemo li mi vjerovati na svoj način? Ja ne znam. Ne znam. Što bi to značilo vjerovati na svoj način? Jer Bog traži od nas da vjerujemo na njegov način, a to je da prihvaćamo sve oko sebe, da prihvaćamo i zakonitosti. Ja mogu reći: ja znam voziti automobil, ali ako ja nemam dozvolu da smijem upravljati motornim vozilom, ne smijem na cestu. Koliko god ja imam osjećaj da ja vozim bolje od Schumachera ili od ne znam koga drugog. Točno tako. Kako Franjevačka mladeć sarađuje u župi? Jako dobro. Jako dobro, jer ti su mladi stvarno život ove crkve i životu, ako hoćemo, općenito crkve. Jer mladost sa onom svojom vedrinom, sa onim svojim poletom, sa onom svojom zauzetošću puno čini. Naši mladi ovdje u župi, Franjevačka mladež, imaju nedjeljom na večeru u 6:30, animiraju svojim pjevanjem i svojim čitanjem misna slavlja, ali oni sudjeluju i u različitim karitativnim akcijama, ali sudjeluju, ono što je meni najdraže i najkvalitetnije, sudjeluju u osobnoj formaciji. Da neovisno o tome
gdje sam ja i kakav sam ja. Ja u sebi nosim neku posebnost. A posebnost Franjevaca je upravo u tome da evanđelje Gospodina našeg Isusa Krista živimo u poslušnosti, bez vlasništva i u čistoći. I to je bit, živjeti evanđelje. Ja s njima malo ponekad razgovaram, pa onda ovi neki kažu kako im se znaju, ali nažalost rugaju se vjernici vjernicima. Ja nisam doživio da se neki nevjernik ruga drugome vjerniku, ali da vjernici, katolici se jedni drugima rugamo, to jesam doživio. I onda su mi mladi pričali kako im neki njihovi kolege na ulazu u tramvaj kažu hvaljeni Isus velečasni i takve stvari, što ljude koji su upravo u vjeri, ovi koji se okupljaju tu, nekako im motivira. Ne da im ono nekako učini tu gorčinu, nego upravo ih potakne. Ako on mene doživljava da sam ja velečasni, dakle, on mene doživljava da sam ja ipak nešto drugačije nego on. Možda to jest šala, možda to jeste zadirkivanje, možda to jest ružna riječ, ali ako je mi dobro razumijemo, ako sam ja u srcu slobodan od svega toga, mene to neće boljeti, nego će me motivirati da ja još više nastavim biti to. A u ostalom, ako hoćemo, svi smo po krštenju i kraljevi, i proroci, i svećenici. Dakle, svaki je svećenik, jedino što je svećenik, evo, on ministerijalni, onaj koji ima dopuštenje da nam, kako kaže sveti Franjo, ponazočuje Krista Gospodina. Pozvani od Duha Svetoga i jednostavno pokušavaju proživjeti taj neki svoj poziv kroz zajednicu, to jest bratstvo Frama. Cilj Frame je da mladi otkriju što ih to poziva Bogu i da otkriju te svoje neke kršćanske i franjevačke vrijednosti, da ih prožive. Framaša u našoj župnoj zajednici ima trenutačno 10 običanika, dakle 10 punopravnih članova, a oko 8 onih zainteresiranih koji će uskoro biti primljeni u Framu i onda će postati punopravni članovi i imat će pravo glasa. Najposebnije u Frami, jer su svi tako veseli, tako radosni i tako otvoreni jedni prema drugima. Nama je, mladima, jako lako se otvoriti jedni drugima i puno nam je lakše iskazati to nešto što nas privlači u vjeri i što nas drži zajedno. I zato smo svi tako veseli i radosni jer imamo u sebe na stotine ljudi koji su tu za nas i s kojima proživljavamo to što volimo i čemu se posvećujemo u životu. Svetovnog reda je svakako nasljedovat Krista. Nasljedovat Krista i biti na neki način znači svjetlo svijeta. Uvijek se to bolje vidi kad su ljudi zajedno. Kad smo na okupu, kad smo radosni, kad smo veseli, kad smo jednostavno jedna grupa koja djeluje, koja u vjeri, u nadi, u ljubavi radi sve ono što je potrebno u našoj župskoj zajednici, odnosno djelujemo na sve moguće načine. Naravno, mi nasljedujemo Krista, prvenstveno to, po uzoru na svetog Franju. Svetog Franju je teško nasljedovati u onom obliku kako je on živio to svoje franjevaštvo. Pa ja bih rekla, neka prvo dođu i neka vide. Mislim da se svaki član naše zajednice prepoznaje i u crkvi,
mi ne djelujemo samo u crkvi, mi djelujemo na svome radnome mjestu, jer mi djelujemo u svojoj obitelji. I takva osoba, ako stvarno voli Svetog Franju, ako voli Isusa, ovoga, Sveti Franja nas uči ovoga, kako nasljedovati Isusa, mislim da će svaka ta osoba biti prepoznata. I onda ne treba puno reći dođi, a s obzirom da smo otvoreni, da smo radosni, veseli, to jednostavno čovjeka privuče. Ko osjeti taj poziv, on će doći kad tad. Bi trebalo možda naglasiti još, dakle, otvorenost pojedinih župljana koji su osposobljeni za neke stvari i te svoje sposobnosti žele nekako prenijeti na druge. Pa evo, na poseban način, evo, potrebno možda i pohvaliti one koji, evo, žele odvojiti od sebe slobodno vrijeme i pokloniti ga kroz određene instrukcije ili informatike ili matematike, kemije, fizike, dakle, i time nekako pokazati doista da im je stalo do naših župljana, da im je stalo do onih koji su potrebni njihove pomoći. Imate i svoju knjižnicu? Pa imamo, ja bih radije rekao, imamo knjižnicu župnu nego svoju, jer naša knjižnica koju kao kuća, kao samostan imamo, to je uglavnom naša priručna knjižnica koja nam je potrebna za ono čime se bavimo, da nešto pročitamo i ovako, da budemo u tijeku. Nemamo knjižnicu kao što imaju knjižnice ili stariji samostani gdje imaju stare knjige, gdje imaju knjige na latinskom i ovo i ono. Mi imamo više župnu knjižnicu iz koje župljani onda mogu uzeti neku pobožnu knjigu, mogu si malo upotpuniti, naročito zimske dane gdje oni mogu nešto korisno ga pročitati. Ta knjižnica je njima dostupna, tako da onda vodi se naravno evidencija po onome tko je posudio da taj i vrati kako bi i drugi mogli doći, ali ljudi rado posuđuju, rado naročito na preporuku. Knjige se čitaju najviše na preporuku, pročitao sam to ti je jako dobra knjiga i onda na taj način knjiga kruži po župi, nekada i po 2-3 godine dok se ne vrati u knjižnicu. Šta bi na kraju emisije kazali našim gledateljima u ovoj vrlo zanimljivoj emisiji? Za ovo pitanje teško je u kratkome dati odgovor, ali svakako ono što sam želim, što sam molim, to je biti svjestan, otkupljeni smo predragocenom krvi Krista. Netko je za nas umro. Nismo bačeni u ovaj svijet. Mi smo rođeni u ovome svijetu. Ali nismo rođeni samo za ovaj svijet, nego rođeni smo za vječnost. Ono što kaže pjesnik, za let si stvorena duša. Evo, hvala vam svima i dođite nam. Drago mi je da ste bili naš gost. Jaz bi se vam zahvalio za riječi i misli koje ste podelili sa našim gledateljima. Želim vama i se obraćaju u bilju Božjeg blagoslova sve dobro i neka vam dobri Bog na nebu naplati za sve dobro što radite ovim ljudima. Ako Bog dobri zna, ćemo se i svesti na nebo i vjerujem da ćemo u duhu molite biti povezani sa našim gledateljima. Hvala lijepa, vrlo rado. Doviđenja. Poslovili pa se budemo iz Zagreba, iz Župe Prvocene krvi Kristove sa Hvalenisus i Marija. Hvala lijepa.